Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku još jedne emisije Školski primjer u programu televizije Dalmacija. Na početku našeg druženja, evo kratkog sadržaja onoga što danas prikazujemo u emisiji. Sindikat preporoda oglasio se o vladinoj odluci uvođenja besplatnih obroka u sve škole. U vijećnici Senata Sveučilišta u Splitu Don Frane Bulić svečano je dodijeljena nagrada za znanost Sveučilišta u Splitu za proteklu godinu. Sisačko-moslovački i Splitsko-dalmatinski župan potpisali su sporazum o organizaciji ljetovanja za učenike Sisačko-moslovačke županije. Split je dobio Bibliobus, pokretnu knjižnicu. U medijima se od prvog dana uvođenja besplatnih obroka za osnovnoškolce povlače pitanja o provedbi ove odluke, a iz sindikata Preporod istaknuli su neke od gorućih problema po ovoj odluci, jer kako kažu radi se o zakašnjeloj i ishitrenoj realizaciji, iako uvođenje besplatnih obroka ističu u sindikatu pozdravljaju. Nakon dva tjedna, koliko se je povećao broj učenika koji u hrvatskim školama, osnovnim školama dobivaju topli obrok? Drugo, koliki je broj učenika koji odbijaju bilo kakav obrok u školi? Krše li se normativi iz DPS-a o broju obroka koje priprema jedna kuharica, bilo toplih, bilo mliječnih? Koliko je zaposleno kuharica u ovom trenutku, koliko je stiglo zahtjeva i zašto to toliko kasno? Pitanja su ovo koja je sindikat Preporod uputio ministru znanosti i obrazovanja Radovanu Fuchsu. Ista mu službeno nisu poslali, ali su zatražili sastanak koji se treba održati ovaj tjedan. Sastanak s ministrom Fuchsom smo očekivali ovaj tjedan. Međutim, do njega nije došlo i ja očekujem da će to biti najkasnije idući tjedan. Pitanja nismo uputili, dakle prije, jer ova pitanja su upućena s razno raznih strana u javnom prostoru i zapravo ništa više ne očekuje sindikat nego što zapravo očekuju i zabrinuti građani, roditelji, svi oni koji prate što se s ovim događa. Jer kaže, odgovorni bi trebali razmisliti o usklađivanju iznosa jedne marende za učenika, koja iznosi 1,33 eura, posebice u inflaciji, koja je prisutna posljednjih mjesec dana, isto kao i o organizaciji podjele toplih obroka, ali i uspostavljanju nadzora nad podjelom. Pokušavam danima doći do podatka kako stojimo sa novim zapošljavanjem osoblja koje je tu izravno zaduženo za realizaciju ove odluke u školama. Mi smo imali negdje mislim da ih je bilo negdje oko 1493 spremačice, negdje tamo krajem 11. mjeseca. Spremačice, kuharice u našim školama. Kad se pogleda broj toplih obroka, vidi se da i tada, jer mi tu imamo jedan standard koji se zove državni pedagoški standard, koji je jasno odredio da jedna kuharica može kuhati 70 toplih obroka. Vrlo je bitno da se uspostavi nekakav nadzor na time što nam kroz takozvane besplatne obroke ulazi u škole. To je jako bitno. Zašto? Zato što mi s jedne strane u školama mi proklamiramo upravo taj nekakav odgovoran pristup ishrani. A s druge pak strane, mi pokazujemo svojim djelima da radimo suprotno od onoga zašto se zalažemo riječima. To je jako štetno. I zato je nama potreban nadzor, sustavan nadzor na time. Čak je bilo dobro da to nije samo pod okriljem Ministarstva obrazovanja. Tu bi možda se moglo naći prostora i za nevladine udruge, sindikate, roditelje, udruge roditelja, dakle svih oni koji su zainteresirani. Dodaje i kako je nepoznanica brojka učenika koji odbijaju dodijeljene obroke u školama, a upitna je i kvaliteta u pojedinim školama. Bilo bi vrlo zanimljivo vidjeti koliki broj učenika odbija ono što im je sad ponuđeno. Ne ulazimo u razloge. Ali koliki broj učenika, mi to vidimo po dojavama iz škola, da taj broj nikako nije zanemariv. Što je razlog? U to ne želimo ulaziti.
Ali dokle god imamo toliki broj učenika koji dakle ne žele primiti taj obrok, znači ovaj imamo neki problem. Evo, kada bi dakle svim učenicima, zašto mi nemamo uvjete i nećemo još barem imati 4-5 godina, ali kad bismo svim učenicima htjeli omogućiti topli obrok i da se taj topli obrok sprema u školi, tada bi nama trebalo umjesto neki 1500, nama bi trebalo negdje oko 4000 kuharica. Prvo moramo naglasiti dakle, da mi nismo protiv uvođenja besplatnih obroka našim učenicima, dakle nitko pametan ne može biti protiv takve nekakve odluke, ali ono što smatramo spornim i ono protiv čega jesmo jest način na koji je ta odluka donesena i zapravo način na koji se ona u školama ili u većini škola ili u dobrom dijelu dakle, naših škola provodi. Sve je prepušteno na zapravo ravnateljima i svaka škola je individualna u donošenju odluka o tome zapravo čime će svoju djecu ili svoje učenike dakle hraniti. I onda tu zapravo postoje na terenu velike razlike. Ono što je nama sporno i što je tu upitno, dakle, je to kolika je nutritivna vrijednost tih obroka koje učenici dobivaju. Dakle, sigurno nije zamišljeno da se učenici hrane krafnama, lisnatim tijestima, pecivima, hladnom tjesteninom, dakle ujutro za marendu, ne znam, ili krafnama i tako dakle dalje. A to se zapravo sada događa i većina te prehrane zapravo je bazirana upravo na ovome što sam vam sada spomenuo. I ovisi zapravo od škole do škole, individualno je od škole do škole, a ne bi trebalo biti tako, trebalo bi biti unisono ili bi barem trebala dakle država voditi računa o tome čime hranimo tu našu djecu, odnosno te naše učenike. Sindikat Preporod ponudio je neka od mogućih rješenja za ova, kako kažu, goruća pitanja. Razmotriti da tamo gdje su mliječni obroci, da barem u tom području, da se zapravo stalno usklađuje ovaj iznos, jer će nam se vrlo brzo dogoditi da za isti novac mi dobivamo sve manje i manje, sve lošije i lošije. To je dakle prva sugestija. Druga sugestija je postupak javne nabave. Treće, još je situacija relativno dobra sad ove zimske mjesece, dok ne krene turistička sezona. Čim krene turistička sezona, pa ko će vrag za 3 puta manju plaću, a ja sam dakle evo ovdje točno izdvojio prosječna plaća. Prosječna plaća kuharice u školi je 710 eura. 710 eura. To znači 150 eura otprilike više nego što je minimalna plaća u Republici Hrvatskoj. Za tu plaću će biti sve teže i teže dobiti uopće dakle, nekoga tko će u školi raditi. Nitko me ne pada na pamet da nove obveze koje objektivno poslodavac stavlja pred radnike. Mi uopće sad ne ulazimo da li su one trebaju, ne trebaju, ne. Ali su nove obveze. Da se to regulira sa predstavnicima tih istih radnika. Poslao je i poruku premijeru Andreju Plenkoviću. Netko je napucao loptu. U ovom slučaju, taj koji je napucao zove se Andrej Plenković. Za tom loptom svi moraju trčati. Od njegovog ministra Radovana Fuchsa, preko osnivača u županijama i gradovima, ravnatelja i ravnateljčića koji tu također moraju trčati, pa na kraju najviše zapravo trče oni koji su, kako to već bude, zadnja karika u lancu. A to su naravno učitelji kojima ti nametneš nove obveze, oni moraju dežurat, vrlo često moraju čak i nosat te obroke u učionicu. Tajnici i računovođe moraju to neke nove administrativne poslove raditi. Ukratko, ti si svima dao nove poslove, ali da pritom nisi to nigdje regulirao. I onda još očekuješ to, da te ti isti podrže. E pa ne može. Sugestije bi odgovorne trebale, nad njima bi se trebali odgovorni zamisliti. Trebalo bi dakle zajednički cijelu ovu priču usavršavati da ona sa svakim danom, sa svakim idućim mjesecom, da ona bude što je moguće kvalitetnija. Jer ako se to ne dogodi, ima jedna jako dobra narodna usporedba, ono što smo dobili na mostu, izgubit ćemo na čupriji. U vijećnici Senata Sveučilišta u Splitu Don Frane Bulić svečano je dodijeljena nagrada za znanost Sveučilišta u Splitu za proteklu godinu. Ukupno je nagrađeno 20 znanstvenika koji su odabrani sukladno znanstvenoj produktivnosti u 2021. godini.
Rektor Splitskog sveučilišta Dragan Ljutić uručio je priznanja najbolje rangiranim autoricama i autorima znanstvenicima sveučilišta u Splitu, sukladno njihovoj znanstvenoj produktivnosti i radovima koji su značajno pridonijeli prepoznatljivosti sveučilišta u Splitu u svjetskoj znanstvenoj zajednici. Što smo bolje pozicionirani na tim ljestvicama, to je bolja situacija za naše sveučilište. Prepoznati smo, radi toga su između ostaloga došli i predstavnici drugih sveučilišta da nam ponude sudjelovanje u CEU, koje evo već dobili smo drugi put potporu, potpora milijun i po eura samo za razmjenu studenata, profesora, osoblja sveučilišta, jednostavno da vide kako je to na drugim mjestima. Nagrada za znanost je zapravo temeljna ili ako hoćete jedna od temeljnih misija našeg sveučilišta. Ono što trebamo učiniti jest dobro naučiti naše studente kako sutra stupiti pa na bilo koje mjesto i pristupiti radu. Između ostaloga, znanost pokazuje na koji način, kako dobro, kojim putem da bi upravo bili najbolji raditi. I zbog toga znanost je temelj svake edukacije na sveučilištu. Jedan od nagrađenih mladih znanstvenika je Marko Kumrić, koji je poznati kao džudaš u borbi za olimpijsku normu, a kaže kako je nagrada za znanost sveučilišta u Splitu za 2022. tek početak. Završio sam medicinski fakultet u Splitu, a većinu istraživanja kojima se bavimo su vezane uz kardiovaskularne bolesti. Ovu nagradu nisam da specifično za jedno istraživanje, već ta neka brojna istraživanja, jel? Koja smo radili, ali mislim da je ovo samo start, jer za raditi ozbiljnu znanost treba ozbiljan broj godina raditi u tome i generirati određene resurse koje to mogu onda financirati i nadam se da će mi to pomoći u mojoj kliničkoj praksi kasnije. Inače se profesionalno bavim judom i što vas sad tu točno zanima, evo pokušavam sad ostvariti olimpijsku normu za Pariz, vidit ćemo ako uspijem, ako ne onda idemo dalje u ove specijalističke vode, jel? Treba potrošiti 5-6 godina na tu specijalizaciju, jel? Onda jedan dan možeš nešto kao i živiti od toga. Jel? Judo nije baš previše profitabilan sport, ali ono što vas drži tu je više neka želja za uspjehom, bar mene onako primarno, a i gušte, tako malo se tuče. Jel? Nagrade su dobile i znanstvenice Ina Rejčar-Cegovac sa Filozofskog i Katarina Vujević sa Medicinskog fakulteta. Ja se bavim razvojnom psihologijom, psihologijom roditeljstva, psihologijom razvoja adolescencije i slično. Nešto što je vrlo aktualno. U razdoblju za koje se nagrada dodjeljuje, dakle to je za godinu 2021. objavila sam 8 radova u VOS i Scopus bazama. Svako priznanje za stručni znanstveni rad ili nastavni je dobrodošlo, nije razlog zbog kojeg radimo, ali svakako potiče i daje dodatnu motivaciju i zadovoljstvo. Htjela bih se zahvaliti svom matičnom sveučilištu jer zaista je velika stvar dobiti priznanje na svom sveučilištu i medicinskom fakultetu. Rad koji je objavljen u istraživanjima su sve radove kao što su naveli naši voditelji da su to radovi u Web of Science Core Collection, tako da su to međunarodno priznati radovi. Oni čine jednu cjelinu i evo gledali su se ti kriteriji transparentno na razini svih sastavnica i evo ja se nadam da sam opravdala to povjerenje. To su radovi koji su u području biomedicine, ja sam dobila nagradu za temeljne medicinske znanosti. Iako brine podatak o odlascima brojnih mladih i perspektivnih ljudi van granica Lijepe naše, neki od njih karijere će ipak graditi u Hrvatskoj. Vrlo vjerojatno ću ostati u Hrvatskoj, premda sigurno ću raditi neke edukacije van, kad ne možeš postati najbolji ako samo stojiš u svojoj kući, jel? Treba nekad malo vidjeti šta ima vanka, pa onda se vratiti nazad. Ali Hrvatska je za živjeti, meni daleko najbolja zemlja, tako da svakako, ako i odem koje vrijeme, nekih mjesec ili nekoliko mjeseci, sigurno će i vratiti. Znanost je lijepa, a znanstvenici su timski igrači. Znači, ovo je nagrada i za moj rad, rad mojih kolega u mom timu, projektnom timu, našim suradnika i drugih ljudi koji su uključeni u naš znanstveni rad. I na taj način stvaramo poticajnu sredinu za razvoj novih, mladih ljudi koji dolaze, znači naših novih snaga, naših studenata koji se kasnije regrutiraju, asistenti. I baš kao što su to radili naši nastavnici i mentori prije za nas. Znači, poticanje mladih, stvaranje jasnih ciljeva,
i upoznavanje mladih sa znanošću, da je znanost lijepa, nama je, zahvaljujući sveučilištu i sveukupnom razvoju, i pristupačna. Zato pozivam mlade ljude da se pridruže, da postanu studenti našeg sveučilišta i osiguraju svoje mjesto u akademskoj zajednici. Svečanosti su uz čelnike sastavnica sveučilišta nazočili i splitski gradonačelnik Ivica Puljak te županijski pročelnik za prosvjetu, kulturu, tehničku kulturu i sport Tomislav Đonlić. U privremenom sjedištu Sisačko-moslovačke županije, sisačko-moslovački župan Ivan Celjak i splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban potpisali su sporazum o organizaciji ljetovanja za učenike Sisačko-moslovačke županije. Nastavak je to inicijative iz prošle godine, kada je organizirano besplatno ljetovanje za sve učenike četvrtih razreda osnovnih škola s područja Sisačko-moslovačke županije u splitsko-dalmatinskoj županiji. Da su prijateljstva najčvršća kada se izrada iz nevolje, svjedoči i suradnja nakon potresa između Sisačko-moslavačke i Splitsko-dalmatinske županije. Potvrda je novo potpisivanje sporazuma o organizaciji ljetovanja za učenike Sisačko-moslavačke županije. Naša suradnja je već, nažalost, od trenutka kada je ovo područje zadesio potres. Od možda sat ili dva već kasnije su bile ovdje nazočne hitne službe iz Splitsko-dalmatinske županije. Među prvima su stigli ovdje helikopterima kojima smo digli s naših Divulja. Potrebno je, a poglavito najmlađima u ovim trenucima, a i inače, pružiti ruku prijateljstva, pružiti ruku dobrodošlice i upoznavanju prirode lijepe naše domovine. Blaženko Boban je zajedno sa svojim suradnicima omogućio donaciju za izgradnju škole u gori. Dakle, Blaženko Boban je sa suradnicima pokazao veliko srce u vrijeme kada je stanovnicima Sisačko-moslavačke županije bilo najteže nakon potresa, ali isto tako Splitsko-dalmatinska županija je osigurala besplatno ljetovanje za učenike svih četvrtih razreda s područja Sisačko-moslavačke županije u prošloj godini, a tu suradnju nastavljamo i u ovoj godini. I Splitsko-dalmatinska županija osigurava besplatno ljetovanje za učenike četvrtih razreda s područja Sisačko-moslavačke županije u Splitu i u 2023. godini. Detalje, rekao je župan Celjak, još treba dogovoriti sa školama, neovisno od kojim je osnivač. Pozvat ćemo sve osnovne škole s područja Sisačko-moslavačke županije da iskažu interes i da nam dostave broj djece koji će ljetovati u Splitu ove godine. I ja još jednom koristim prigodu i da izvijestimo javnost da su naši učenici zaista stekli uspomene za cijeli život, da im je bilo predivno u Splitu, da su uživali u brojnim sadržajima koji im je pružio Split i okolice. Lani je u Splitsko-dalmatinskoj županiji ljetovalo 633 učenika četvrtih razreda osnovnih škola s područja Sisačko-moslavačke županije u dvije grupe tijekom srpnja. Mene je lani iznenadio podatak da gotovo 50% djece nikada do tada nisu vidjeli more. I to je bio okidač i meni, mojim suradnicima u Splitsko-dalmatinskoj županiji, da i ove godine potpišemo isti takav sporazum sa prijateljima iz Sisačko-moslavačke županije. Ljetovanje u Splitu, nada se župan Boban, temelje novih prijateljstava i poticaj češćem dolasku na jug Hrvatske. Ne samo uživati u ljepotama mora i sunca, nego i upoznati i kulturu i kulturnu baštinu i tog kraja Hrvatske, a nadam se, kada u punim sjajom zasja Banovina ovdje, da će i naša djeca dolaziti barem na dnevni obilazak upoznavanja i kulturne baštine i prekrasne prirode i ljepote ovdje u Sisačko-moslavačkoj županiji. Potpisivanje sporazuma i ove godine otvara vrata dobrodošlice, zaključio je župan Boban. U Split je stigao Bibliobus, pokretna knjižnica koja će u ožujku ove godine biti na usluzi čitalačkoj publici, uglavnom u ruralnim dijelovima Splitsko-dalmatinske županije. Vrijedan je gotovo 4 milijuna kuna, a gradska knjižnica Marko Marulić i Splitsko-dalmatinska županija
Nabavili su ga u sklopu projekta za Dobre Vibre Čite Libre. Trenutno se nalazi u Prometovoj garaži, a naša Ana Marija Alebić zavirila je u njegovu unutrašnjost i upoznala se s gotovo svim akterima ove priče. Dobrodošli u naš bibliobus. Prva su ovo nasmijana lica koja ćete vidjeti prilikom ulaska u bibliobus. Posebno opremljeni autobus koji će u ruralne krajeve županije donijeti pokretnu knjižnicu. Pa to je zapravo nešto potpuno novo. Ne znam, meni je isto još uvijek čudno. Police su prazne, ne znam kako će izgledati kad budu pune. Mislim, bit će predivno šareno. Ali čudnovato je. Bus i knjige nekako nespojivo na prvu, ali zapravo je funkcionalno, ima smisla zapravo. Bićemo baš ovaj zvijezde. Biblios će u prvu vožnju koja se predviđa u ožujku odvesti vozačica Lukrecija, koja nije skrivala zadovoljstvo uključenjem u ovaj projekt, a otkrila je i kako se zaljubila u ovaj posao. Prvo sam vozila motore, onda sam vozila malo jače aute. To ću ti isto izbaciti. Znači, generalno volim voziti i rekla sam zašto ne voziti najveću stvar što se može, jer ne volim se ograničavati na nekim manjim stvarima, ajmo mi na onim maksimalu. I onda sam tako upisala de i počela sam voziti autobuse i sad možda gledam hoću li avion, hoću li helikopter. Šalim se. Generalno volim, kažem, i nije me strah, tako da volim pokušati, probati, pa ako ide, ide, ne ide, ne ide, ali za sad ide, jako, jako dobro. Jedva čekamo da to sve počne, ne znam što je vam rekla bolje, ali jedva čekamo da to sve počne i da zapravo vidimo kako diše naš narod, naša sela, općine, koliko interesa za knjigama. Bibliobus je u Split stigao prije 10 dana, a sada slijedi pomno planiranje repertoara knjiga u ovoj pokretnoj knjižnici, kao i definicija rute, odnosno stajališta, kojih je trenutno 20, a iz dana u dan zbog velikog interesa ta se brojka povećava. To što je završena ova faza. Ova faza je bila jedna od najzahtjevnijih, znači nabava visoke vrijednosti kao što je bibliobus. Kroz europski projekt koji je dosta zahtjevan, znate, ono gleda svaki zarez, svaku rečenicu i ako nije u redu može biti problema. I veliki je iznos i tako da u ovoj fazi smo jako sretni zato što sve do sada ide vrlo uspješno i mi se nadamo da će tako biti i do 9. mjeseca. Na način da smo mi kroz ovaj projekt, ne samo da smo pokrenuli bibliobusnu službu, dobili smo i voditeljicu projekta, dobili smo dvije djelatnice, odličnu suradnju sa čelnicima županijskih mjesta i općina i ono što kolegica voditeljica projekta prati ove popratne aktivnosti, osjeća koliko su stanovnici veliki, mali, željni ovakvi sadržaja, tako da se mi nadamo da ćemo nastaviti ovu priču i nakon projekta ili je to i obveza Splitsko-dalmatinske županije. Kroz ovaj ugovor ona se obavezala da će 5 godina minimalno, mi se nadamo naravno i stalno, održavati bibliobusnu službu. U ponudi će biti svi željeni naslovi knjiga, no to je tek dio projekta za Dobre Vibre Čitaj Libre, pa će tako u sklopu bibliobusa biti organizirani i brojni programi poput kvizova i predstava. Cilj projekta je potaknuti čitanje, posebno među skupinama koje su možda malo izolirane, ajmo reći, dakle to su mladi do 25 godina, stariji od 54, te osobe s invaliditetom, za koje se u sklopu ovog projekta održavaju radionice u kojima oni imaju priliku, znači, sudjelovati, naučiti nešto novo, povezati čitanje, znači kulturu, umjetnost i tako, da bi obogatili svoje privatno vrijeme, znanje i, znači, dobili neke nove informacije za učenje. Sve, znači što god neko poželi, mi ćemo se baš voditi tima, ako neko nešto želi da ćemo mi nabaviti za njega. Tu će biti osim knjiga i igračke i društvene igre, imat ćemo zvučne knjige, svašta, znači neće biti samo knjige. Biće i dosta tu i druženja sa našim korisnicima, imat ćemo razne predstave, čitanje knjiga, tako da bit će veselo. Bibliobus će pokriti oko 60.000 stanovnika na području županije koji žive na udaljenijim mjestima, ali nije ovo prva bibliobusna služba u Splitu. Prvi bibliobus u svijetu je sredinom 19. stoljeća u Engleskoj se pojavio, naravno to je bila kočija, i 1911. u Hrvatskoj u Karlovcu, također kočija. Dakle, prvo namjensko vozilo, baš napravljeno kao
biblioteka je napravljena 50. godina 20. stoljeća u Houstonu u Americi. I Hrvatska je slijedila to 9.6.1969. prvi bibliobus je osnovan u, bibliobusna služba osnovana je u Rijeci. Split je imao bibliobusnu službu 80. godina, ugašena je pred rat zbog derutnosti vozila i jako smo sretni sad što smo dobili ovu priliku da po Splitsko-dalmatinskoj županiji krenemo sa našom službom. Dođite, učlanite se u bibliobus, za djecu do 14 godina je besplatno, tijekom trajanja projekta kroz ovu godinu i za sve ostale će biti besplatan upis, tako da dođite, vidite i podržite nas. Krem svibnja u Splitu će se održati 10. međunarodni festival bibliobusa, a gradska knjižnica Marka Marulića u razgovoru je sa gradom Splitom kako bi sve pokretne knjižnice u Hrvatskoj bile izložene na rivi. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u ovotjednom izdanju emisije Školski primjer. S vama smo ponovno iduće srijede. Do tada, srdačan pozdrav.